Fond za zaštitu okoliša Federacija Bosne i Hercegovine promovira projekte koji u svojoj biti imaju zadaću, a samim tim i aktivnosti jačanja javne svijesti o značenju zaštite okoliša, energetske učinkovitosti i zaštite prirode. Radi postizanja sustavne i cjelovite zaštite okoliša i energetske učinkovitosti, potrebito je podignuti svijest javnosti o značaju svih komponenti. Stoga Običan radio u svojim emisijama uz potporu Fonda za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine u okviru projekta pod nazivom Medijsko podizanje svijesti javnosti o zaštiti okoliša daje svoj doprinos. Dragi slušatelji, u današnjoj emisiji ugostit ćemo gospodina Zorana Šeremata ispred emisije WWF-a Adrije u Bosni i Hercegovini, koji će nam reći nešto više o panelu Gastroturizam – nove mogućnosti razvoja turizma u BiH, koji se održao u okviru 16. Međunarodnog sajma ekologije EcoBIS 2018. Pa, dobar dan gospodine Šeremetu i dobrodošli na Običan radio. Dobar dan i pozdrav svim slušateljima Običnog radija. Evo, vi ste suorganizator gastropanela, pa možete li nam reći što ste posjetiteljima ponudili u okviru ovoga gastropanela? Mi smo u okviru gastropanela sudjelovali kao organizacija koja je inicijator turističkog klastera UNA, čiju zapravo ponudu želimo poboljšati. Kao neki zaključak panela je da nam je hrana svima veliki adut i da je to potrebno promovirati, ali danas nije dovoljno imati samo ukusna jela, potrebno ih je prezentirati, na neki način pričati priču, i radi toga smo angažirali kuhara Riharda Skopljaka, koji je te neka tradicionalna jela koje može ponuditi turistički klaster UNA aranžirao na malo drugačiji način. Mm-hmm. I naravno, to su sve imali priliku kušati i vidjeti posjetitelji sami. A pa evo, kada govorimo o turizmu, jedan od tri nacionalna parka u Bosni i Hercegovini je, i kako ste spomenuli, nacionalni park UNA, čiju ponudu želite i proširiti, pa evo vidim da ste predstavili 14 novih paketa turističkog klastera UNA. O čemu je tu zapravo riječ i možete li našim slušateljima objasniti pojam klasterizacije? Pa, klasterizacija je jedan trend koji je već odavno zahvatio turističke destinacije diljem Europe i u našem susjedstvu. Riječ je o udruživanju prvenstveno i razmjeni iskustva i suradnje svih turističkih čimbenika u jednoj destinaciji. Pa tako da zajedno se promoviraju i rade ponuditelji smještaja, kampinga, restorana, proizvođači suvenira. Bit je zapravo u objedinjenju turističke ponude da ima jednu glavu i rep. Naravno, evo, Nacionalni park UNA, on obiluje i brojnim ljepotama, pa kakva je općenito posjećenost Nacionalnog parka? Pa, Nacionalni park UNA je relativno mlad nacionalni park, najmlađi u Bosni i Hercegovini. Uh-huh. I od samog osnutka posjeta stalno raste, tako da su prošle godine imali 85.000 posjetitelja sa plaćenim ulaznicama, ove godine unatoč migrantskoj krizi očekuje oko 100.000, i dalje se rade na razvoju destinacije, ne samo nacionalnog parka, nego destinacije UNA Sana. Uh-huh. Riječ je o jednom prstenu od zajedno sa destinacijom Lika u Hrvatskoj bez zaštićenih područja, i tu ima dosta prostora za suradnju. Pa evo, kako vidim, Nacionalni park UNA i Nacionalni park Plitvice potpisali ste ugovor o suradnji. Vjerujem da će se i na taj način poboljšati turizam Nacionalnog parka UNA. Da, taj ugovor je već od prije potpisan, sad se radi na provedbu i na konkretnim koracima. Između ostalog, radi toga nam je bio gost Nacionalnog parka Plitvice i čelnica njihovog klastera Lika. Cilj je razvijati destinacije ovih, taj prsten od 5 zaštićenih područja koje sam spomenuo. On je danas jako slabo poznat i danas je veliki pritisak na Plitvička jezera, međutim okolo njih ima također dosta destinacija, i cilj je to nekako objediniti i zadržati goste više dana.
A evo inače, misija WWF-a radi na tome da se zaustavi degradacija okoliša i izgradi budućnost harmonije čovjeka i okoliša. Pa evo koje još projekte uz ovu temu ekologije i turizma radite? Pa WWF Adria je programski usmjerena organizacija i ona djeluje u cijeloj regiji. Tako da imamo 5 razvijenih programa kroz koje provodimo sve aktivnosti. To su zaštićena područja, slatkovodni program, program za divlje zvijeri, morski program i program za klimatske promjene. U Bosni i Hercegovini smo možda i najviše provodimo program zaštićena područja, to su upravo aktivnosti u Nacionalnom parku Una, koji je također dio regionalnog programa za zaštićena područja i dosta smo fokusirani na slatkovodni program gdje predlažemo rješenja za park prirode Hutovo Blato, gdje pokušavamo raditi na usklađivanju zakonodavstva BiH u pogledu izdavanja okolišnih dozvola itd. Pa evo, gospodine Šeremetu, hvala vam na izdvojenom vremenu za običan radio i evo, što uspješniji rad vam želimo. Ako imate za kraj možda nešto dodati što nismo pitali i kazali. Pa ništa, ja bih samo vam se zahvalio na razgovoru također i pozvao bih sve vaše slušatelje da probaju i kušaju neke od 14 novih paketa u Nacionalnom parku Una. Na više informacija možete vidjeti na web stranici unasana.ba. Aha, evo, čuli ste, slušatelji, nadam se da će posjetiti i stranicu i hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Dragi slušatelji, s nama je bio gospodin Zoran Šeremet ispred misije WWF-a Adria u Bosni i Hercegovini, s kojim smo razgovarali o panelu Gastroturizam, nove mogućnosti razvoja turizma u BiH, koji se održao u okviru 16. međunarodnog sajma ekologije Ekobis 2018. A Fond za zaštitu okoliša Federacija Bosne i Hercegovine promovira projekte koji u svojoj biti imaju zadaću, a samim tim i aktivnosti jačanja javne svijesti o značenju zaštite okoliša, energetske učinkovitosti i zaštite prirode. Radi postizanja sustavne i cjelovite zaštite okoliša i energetske učinkovitosti, potrebito je podignuti svijest javnosti o značaju svih komponenti. Stoga Običan radio u svojim emisijama uz potporu Fonda za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine u okviru projekta pod nazivom Medijsko podizanje svijesti javnosti o zaštiti okoliša daje svoj doprinos.